pozivam jednog od najzaslužnijih ljudi što smo se ovdje danas okupili i jednog od inicijatora obilježavanja dana našeg sela, a to je predsjednik mjesnog odbora Ponikvari, Branko Dragičević, da nam se obrati s nekoliko riječi i pozdravi sve nazočne. Ovom prilikom bih htio zahvaliti općini Topusko, bez koje projekti ovaj dom i kapela ne bi bili mogući. Donacijom općine u novcu i mještanima u radu. Također je velika hvala Pragoranu Rukavini koji je bio inicijator, pokretač ove akcije, a mi smo je nastavili, mještani su je nastavili raditi. Veliko hvala svima donatera, mještanima koji su donacije davali da kupimo ovo zvonogore, ratu jednu, jer bez njihovog učešća isto ne bi bilo možda ni zvona. Hvala donatorima koji su davali dobrovoljne priloge za ovu svečanost, jer sami sredstava nismo imali da sve sami organiziramo. Hvala svima koji su na bilo koji način sudjelovali materijalno ili svojim radom pridonijeli da se ovaj dom obnovi, proširi i zvono na kapeli postavi i toranji zvono na kapeli postavi. Svima skupa ugodan boravak ponovo u našem selu i da se dobro zabavite. Još jednom hvala svima i nadam se iduće godine da se okupimo još većem broju, da proslavimo zadnju subotu u 7. mjesecu kao dan sela. Hvala svima. Gospodine načelniče, Fragorane, drage uzvanici, sve vas skupa lijepo pozdravljam u ime mjesnog odbora Hrvatsko selo. Isto tako prenosim pozdrave i lijepe želje svih mjesnih odbora, znači i Gređana i Velike Vranovine i Topuskog. Lijepo je danas biti ovdje u Ponikvarima, lijepo je vidjeti sve ovo što ste napravili, lijepo je vidjeti i ovu kapelu i ovaj dom, ali još je ljepše vidjeti sve vas ovdje u ovako velikom broju. Želim da se ova tradicija nastavi, želim vam svima puno uspjeha u radu, a mjesni odbor Ponikvari, njima nudim i evo pozivam ih na suradnju sa mjesnim odborom Hrvatskom selu. Hvala vam. Hvala lijepo predsjedniku mjesnog odbora Hrvatsko selo, a sada pozivam našeg načelnika općine Topusko, Vladu Mužu, koji je svojim doprinosima i podršci osigurao da se društveni dom uredi, da se obrati s nekoliko riječi. Zahvaljujem. Pozdravljam sve sudionike koji su se odazvali na današnju manifestaciju. Posebno pozdravljam stanovnike Ponikvara i čestitam im njihov dan. Ovdje je rečeno da će ovaj današnji susret prerasti u dan sela, odnosno da će preći u tradiciju. Na osnovu inicijative Pragorana Rukavine i predsjednika mjesnog odbora gospodina Dragičevića, ovdje su se počele odvijati određene radnje koje su predstavljale osnovu da bi se uopće ljudi ovog sela mogli okupljati. Mi u lokalnoj zajednici u općini smo dali punu podršku takovom pristupu, gdje su se tražile neka skromna financijska sredstva koja smo omogućili da se kupe različiti materijali, a vrijedne ruke stanovnika Ponikvara su to omogućile i evo pretvorile u ovo zdanje koje ćemo danas otvoriti. Vjerujem da će ovakav susret prerasti u solidnu osnovu
i za buduća druženja koja će se dešavati u ovom selu i da ćemo na takav način zadržati stanovništvo da se ne iseljava u inozemstvo i neke prekomorske zemlje. Zahvaljujem se svima još jednom što ste došli i želim vam ugodno druženje. Sada još molimo načelnika da nam otvori naš društveni dom i fra Gorana da nam blagoslovi naš dom. Ajde onaj mikrofon, mikrofon tamo, tamo je na govornici. Pomože našo imenu Gospodina koji je stvorio nebo i zemlju. Gospodin s vama. Oče naš. Koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, blagoslovi Gospodine ovaj dom, daj da svi oni koji ovdje se budu okupljali, da budu pod Božjom zaštitom, zaštitom zagovornika mjesta blaženog Augustina i da njihove odluke i sve ono što donose budu uvijek na korist svih mještana koji ovdje žive po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.